štovana obitelj, vidim gospodina Sevaša, prijatelji, poznati, poznanici, ali i učenici gospodina Sevaša. Dozvolite da vam u sve osobno ime, kao župan Bjelovarske županije, ali u ime svih građana naše županije, izrazim iskreno saučešće. Kad govorimo o Željku Sevašu, možemo govoriti na nekoliko načina. Već reći onaj prvi i možda i najvažniji. On je sigurno bio obiteljski čovjek. Brinuo je o svojim najmilima. Bio s njima uvijek i svagdje. Mislim da je to odlika svakog čovjeka koje trebamo posebno naglasiti. Ja se nadam da u saučešće da će se i njegova žena uskoro oporaviti. On je bio i profesor. On je mnogim generacijama predavao. Moram reći da onaj koji je profesor zapravo to nije posao. To je jedan životni poziv. Životni poziv predaje znanja drugima. Predavao je u našim školama. Ali ono po čemu ga posebno znamo, naravno, i što obilježava njegov, da bih rekao, profesionalni život, je sportska karijera. Sportska karijera kao trenera i osnivača našeg rukometnog kluba, tada Partizan. Moram reći da, kad govorimo o tome, onda govorimo o jednoj ustrajnosti. Ponekad se priča o tome kako je to lako išlo. Međutim, od 55. do 72. godine, kad je bila kruna uspjeha našeg rukometnog kluba, trajalo je to dugo. I uvijek je on bio u tom rukometnom klubu, a vremena o kojima govorimo su neka druga vremena. Vremena amaterizma, želje, htjenja da se napravi nešto u sportu, ali da se predstavlja u ovom slučaju svoj grad Bjelovar i ovaj dio Hrvatske. Ja ću naglasiti da naravno, najveći njegov uspjeh je ipak bio dovođenje našeg rukometnog kluba Partizan u finale, a onda naravno i osvajanje Kupa europskih prvaka 1982. godine. Međutim, bili smo mi i doprvaci, bili smo državni prvaci, osvojili smo mi puno titula i kad govorimo o tome, onda je to jedan put koji, zbog čega je tako fascinantan, zbog čega je zapravo Bjelovar kad dođete negdje drugdje, među inima i grad rukometa. Jer to je jedna neobična priča o uspjehu. U uspjehu da sa ovog rukometnog igrališta, kako znam, starog rukometnog igrališta, pobjedimo najbolje u Europi. To je priča koja više niko nije ponovio, a ne vjerujem da će se ikad više i ponoviti. To je samo htjenje ljudi, ne samo njega, ali i njega, koji su uformili ekipu i uspjeli pobjediti najbolje. Zbilja, to jeste za filmove, ja se nadam da će se snimiti još koji, jer toga jednostavno nema. Srce ih je nosilo, srce ih htjenje. Kad govorimo o gospodinu Sevašu, da, on je i Bjelovarčan. Ja moram reći da sam ga vidio prije 2 ili 3 tjedna u gradu i gotovo mi je bilo nepojmljivo kad sam čuo da je umro. Neko mi se činilo da je on među nama, da će ostati među nama za uvijek. Ali ipak, to se nije desilo. Ja sam ga poznavao, naravno, ne samo kao župan, nego nekim mojim funkcijama u sportu. Družili smo se, bili smo zajedno. I on je bio veliki čovjek, zato što veliki čovjek ne pokazuje svoju velikost ničim drugim, nego jednom dobrotom, dobrohodnošću, davanjem savjeta i htjenjem da se pomogne ljudima što je radio do kraja života. On je počasni građanin Bjelovarske ulice Županije. To je postao 2003. godine u onim mandatima koje sam ja isto tada bio župan. Ja moram reći da mi imamo samo 4 počasne građanina Županije u 30 godina. Dakle, to je nešto što se ne daje lako i za to mora biti nešto. A gospodin Sevaš je to dobio ne zato što je zadužio grad Bjelovar, ni našu Županiju, ni Hrvatsku. On je zadužio zapravo sport Evrope i rukomet Evrope. I to je nešto što ostaje. Uz činjenicu da, kad govorimo o tome, smo dali, dakle, jednoglasno izglasali to priznanje. Ja ću reći da kao župan smatram da treba obilježiti njegovo ime, njegov put, njegova dostignuća
A to su dostignuća, zapravo rekao bih, svih nas koji živimo u Bjelovaru. Ja se sjećam kao klinac kad sam bio, zvali su ga profesor i bio je strog, ali kažu pravedan. I ta dostignuća koju je on napravio, zapravo treba obilježiti kroz, ja bih rekao, jedan trajni spomen. Čupanja, ja kao župan, razmislit ćemo na koji način ćemo to još napraviti, da li ćemo nekim sportskim objektima i nekim ustanovama dati njegovo ime i prezime, u suglasje naravno obitelji, kao jedan trajni spomen koji će nas uvijek podsjećati da je on bio među nama. A kad govorimo o rukometu, bio najveći među najvećima. Hvala.